Dobrodošli u novo izdanje emisije iz srca Europe. Iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Strasbourgu danas razgovaramo o predstojećoj konferenciji u Zagrebu o putu oporavka. Ovo tjednoj raspravi na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta u Strasbourgu o stanju u jugoistočnoj Europi i o nedavnom sastanku Europskog vijeća i njegovim zaključcima o migracijama. Gost današnje emisije je Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu. Dobrodošli. Dobar dan i pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospodine Ressler, krajem veljače u Zagrebu Europska pučka stranka, Hrvatska demokratska zajednica i Odbor regija Europske unije organiziraju konferenciju pod nazivom Road to Recovery ili u prijevodu Put oporavka. Vi ste jedan od organizatora i sudionika. O čemu se radi i koji je cilj konferencije? Glavna ideja je predstaviti sve sjajne projekte koji se odvijaju diljem Hrvatske, koji mijenjaju Hrvatsku i koji u tom, kroz europske fondove zapravo ostvaruju sve nekakve naše strateške nacionalne ciljeve. Od kada smo prije 10 godina ušli u Europsku uniju, jednostavno težište našeg razvoja se dobrim dijelom pomaknulo i u ovoj europskoj sferi, tako da i ovdje u ovoj europskoj areni sve ono što radimo ovdje svakodnevno praktički itekako ima utjecaja na ono što se događa na lokalnoj razini, na nacionalnoj razini i te tri razine vlasti jednostavno postaju sve povezanije i povezanije. I zbog svijesti o tome EPP grupa, klub zastupnika, najjači klub zastupnika ovdje u Europskom parlamentu, odlučio organizirati sada u Hrvatskoj, ali prije smo bili slične događaje imali i u Varšavi i u Lisabonu, organizirati konferenciju koja je prije svega namijenjena županima, gradonačelnicima, načelnicima, svima onima koji svakodnevno rade na terenu, koji stvaraju novu dodanu vrijednost, trude se da unutar svojih zajednica omoguće što bolji, što kvalitetniji život i za mlade i za starije sugrađane, a jasno je da je u njihovom radu, u njihovom djelovanju u proteklom desetljeću upravo ta komponenta europske podrške, europskih financijskih sredstava postala sve značajnija i to je iz takve svijesti je proizašla ideja o ovoj konferenciji, dakle da na jedan način povežemo lokalnu razinu sa nacionalnom razinom. Glavni govornik na konferenciji je predsjednik Vlade Plenković, ali isto tako i sa ovom europskom razinom koja je danas neodvojivo povezana od te nacionalne i lokalne razine. Hvala gospodine Ressler. O sljedećoj temi o kojem ćemo kratko razgovarati, a to je proširenje. Prošla godina bila je značajna za politiku proširenja Europske unije. Istaknuo je i ovoga tjedna vama i vašim kolegama eurozastupnicima povjerenik za proširenje Oliver Varhelyi, no ti se iskoraci uglavnom tumače kao odgovor Unije na promjenu geopolitičke situacije u svijetu. Kako je vaše tumačenje predstavljanja, odnosno predstavlja li proširenje Europske unije danas ekonomsko, političko ili sigurnosno pitanje? Prije svega predstavlja jedan imperativ koji će se morati dogoditi u smjeru u kojem ćemo morati ići više. To je posebno jasno iz pozicije Hrvatske, ali ovdje u Europskom parlamentu, na europskoj pozornici pokušavamo i našim kolegama objasniti da je to jedno strateško pitanje za cijelu Europsku uniju, ako hoćete i gospodarsko i društveno i sigurnosno. Danas pogotovo vidimo i taj sigurnosni element, nažalost. Jugoistok Europe je područje koje je itekako ranjivo, možda i najranjivije, najosjetljivije u cijeloj Europi na različite pokušaje hibridnih napada, hibridnih nasrtaja, pokušaja destabilizacija pojedinih država. Vidimo to nažalost i u našem susjedstvu i vidimo da takvi pokušaji dolaze izvana, ali vidimo da ponekad dolaze i iznutra, iz samog jugoistoka Europe. Zbog toga je bitno tom pitanju se temeljito posvetiti. Geopolitička relevantnost, važnost Europe se promatra i vidi, testira upravo u tom području. To je možda očitije nama koji dolazimo iz neposrednog susjedstva, iz Hrvatske, koji imamo i to iskustvo, pa ako hoćete i Domovinskog rata, razumijevanje situacije na jugoistoku Europe, razumijevanja historijata svih onih vodstava različitih država i u našem susjedstvu i zbog toga nam je važno što se tamo događa.
Toliko o proširenju Europske unije koja je bila tema na sastanku na plenarnoj sjednici u veljači. I za kraj treća tema o posljednjem sastanku na vrhu Europske unije gdje su šefovi država i vlada raspravljali o migracijama. Tekst u zaključcima sastanka Europskog vijeća znatno je bio oštriji u usporedbi sa prethodnim nacrtima. Tako u tekstu među ostalim stoji: Europsko vijeće poziva komisiju da odmah mobilizira značajna sredstva i resurse Europske unije kako bi pomogla državama članicama da razviju kapacitete i infrastrukturu za zaštitu granica, resurse za nadzor, uključujući nadzor iz zraka i podršku za opremu. Time Brisel očito šalje još jasniji znak da želi ojačati sigurnost vanjskih granica financirano iz fondova Europske unije, zar ne? To je dobro, to je pozitivno, to je uostalom logično. Nakon ovog dramatičnog priljeva, povećanog pritiska, povećanih brojeva, koji su pokazali, možda čak i onima koji su bili najnaivniji do sada, da je pitanje migracije pitanje koje itekako oblikuje Europe, koje će oblikovati Europu u godinama, u desetljećima pred nama i pitanje gdje je potreban zajednički europski odgovor. Naš pristup mora biti normalan, mora biti ljudski, ali mora biti usmjeren protiv svih pokušaja zloupotrebe koje, nažalost, postoje. To se svakako odnosi i na zaštitu vanjske granice kao jedan od preduvjeta, kao jedna nulta točka zapravo cijele migracijske politike. Potrebna nam je dugoročna strategija koja je, nažalost, do sada često izostajala, nasuprot i umjesto nekakvih čestih emotivnih ucjena kojima svjedočimo i ovdje od pojedinih kolega sa ljevice u Europskom parlamentu, napada, perfidnih, neutemeljenih napada koji su išli na hrvatsku policiju, ne zbog toga što bi to bilo upereno samo protiv Hrvatske, nego je to bilo upereno protiv naše učinkovite politike zaštite europskih državnih granica. To je politika koja sada, kao što vidimo, prevladava i u ostalim europskim gradovima, koja je osviještena i u Briselu i ovdje u Strasbourgu. Na tim tragovima ćemo nastaviti inzistirati. Nemamo nikakve dileme da je to pitanje koje je sada riješeno. Upravo suprotno, moramo se pripremati, moramo uvesti red, moramo uspostaviti sustav koji će biti u mogućnosti zaštititi one koji su najpogođeniji, one koji su najranjiviji. To, nažalost, danas nije tako slučaj. Ako vidite podatke, ako vidite da se tu radi pretežito o mladim muškarcima koji u ogromnim brojevima dolaze na europske granice, mislim da je teško reći da su upravo to osobe koje su najranjivije i koje najviše trebaju europsku zaštitu u vidu azila ili međunarodne zaštite. To danas nije tako, to se mora mijenjati i nadamo se da idemo sada u dobrom smjeru. Gospodine Recler, s obzirom sve ovo što ste naveli, kakva je zapravo vaša ocjena zaključaka ovog Europskog vijeća u veljači o migracijama? Zaključci su, kažem, korak u pravom smjeru. Oni nisu dovoljni, nemamo iluzije da je sada to pitanje riješeno. Činjenica je da se intenzitet, da se složenost, da se kompleksnost pitanja migracija u Europi dramatično promijenila u zadnjim godinama i da Europa to mora prepoznati, da se mora tome prilagoditi. Tome, nažalost, još nije tako, to nije danas slučaj, ali ovi zaključci Europskog vijeća su dobar put, dobar smjerokaz u kojem se treba krenuti, u smislu toga da se mora početi od snažne, učinkovite, odlučne zaštite vanjskih granica sa sviješću da to nije dovoljno. Da to može biti i je preduvjet, ali da je također potrebna jedna složena, slojevita, sveobuhvatna politika koja se tiče i odnosa sa državama iz kojih dolazi najveći broj migranata, dakle kažem namjerno migranata jer se u velikom broju slučajeva ne radi o izbjeglicama koje imaju pravo na zaštitu i koji stvarno bježe od ratnih sukoba, od progona, kao što je bio slučaj i u Hrvatskoj prije 30 godina, ali kao što je slučaj danas, nažalost, u Ukrajini. Znamo da je gotovo 4 milijuna Ukrajinaca, pretežito žene i djece na teritoriju Europske unije. Europa pokazuje svoju solidarnost i sada prema njima. Međutim, moramo
istodobno paralelno reći da nema mjesta nikakvim emotivnim ucjenama, nema mjesta nikakvim neodgovornim politikama i nema mjesta ignoriranju zloupotreba i instrumentalizaciji migranata koje se nažalost događaju praktički svakodnevno. I za kraj još jedno pitanje, već ste dobrim dijelom i odgovorili, ali koliko rezultati tog nedavnog sastanka Europskog vijeća dovode Europu u poziciju da bolje upravlja migracijama i još ozbiljnije ulazi u suzbijanje ilegalnih migracija i onda ono pitanje o centrima za prihvat izvan Europske unije u Sjevernoj Africi. Koliko je to pitanje možda sada bliže rješenju i realizaciji ili niste zadovoljni po tom pitanju? Po meni je ključno da osobe koje se odlučuju na takav opasan, dug put prema Europi, u smislu njihove motivacije koje mi možemo razumjeti, da žele osigurati bolji život za sebe, bolji život za svoje obitelji, bolji život u prosperitetnijoj, ali još važnije uređenijim društvima, europskim društvima. Vidimo da Europa još uvijek je i po tim brojevima najprivlačnije mjesto za život na svijetu. Međutim, ti ljudi moraju biti svjesni i opasnosti kojima se upućuju, susreću, moraju biti svjesnost organizacije kriminalnih grupa, krijumčara, ljudi koji profitiraju na njihovoj patnji, na njihovom teškom životu i očajničkom pokušaju da se dočepaju europskih obala, ali također moraju biti svjesni da postoji ta razlika, pravna razlika također između ekonomskih migranata i između izbjeglica i da je nemoguće doći u Europu, da je nemoguće dugoročno zloupotrijebiti sustav i u tome je jedan dio problema. Da shvatimo da je nemoguće davati velike financijske socijalne naknade u pojedinim državama članicama, ali još više da je nemoguće kada dođe pravomoćna odluka o tome da li osoba ima pravo boraviti na europskom teritoriju ili nema to pravo, da se onda po tome i postupa. Ako se osobe koje nemaju pravo biti na europskom teritoriju ne vrate, dakle, dobrovoljno ili nedobrovoljno na teritoriji odakle su došli, onda cijeli sustav nema smisla. Nema smisla prema onima koji takvo pravo dobiju i nema smisla prema svima onima koji u takvom procesu sudjeluju. Zbog toga je ključna poruka ovdje da države, a ne krijumčarska mafija, treba odlučivati o tome tko ima pravo ući i tko ima pravo ostati na europskom teritoriju. Vjerujem da sa nekakvim različitim mehanizmima koji bi omogućili da se u državama odakle ti ljudi kreću, odakle ti ljudi razmišljaju o polasku na taj put prema Europi, da tamo dobiju pravu informaciju, da se o tome informiraju i razumiju, ako treba da i zatraže pravo na međunarodnu zaštitu, da bi to moglo bolje funkcionirati, nego da se to događa nakon nekoliko tisuća kilometara koji su prevalili i u situaciji da zbog takvog načina funkcioniranja danas imamo situaciju u kojoj to nisu osobe kojima takva međunarodna zaštita najviše treba. Gospodine Ressler, zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji nakon ovog plenarnog tjedna u Strasbourgu i želim puno uspjeha u radu u Europskom parlamentu na dobrobit svih naših građana. Zahvaljujem na pozornosti i interesu našim slušateljima i gledateljima. S vama danas u studiju Europskog parlamenta u Strasbourgu i srca Europe bio je Carlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu. Ja sam Alen Legović, ostanete nam vjerni i dalje. Pratite nas i na kanalu YouTube, pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.